Vidi ovo mjesto. Wow, vidi ovo. Ćao drugari, dobrodošli na naš novi video. Kao što vidite, nalazimo se u Riću i kod hotela Kina. Kao što vidite, ima mnogo snijega, oko nas je sve šumo i vidite. Drugari, koliko je tamo ravan snijeg i niko nije stao na njega. Sada se trkamo. Hajmo, idemo, sad ćemo ljudi. Kao što vidite, ovdje smo napisali sve, stavili smo crtu i stavljajmo se, stojimo se, trkamo. Da vidimo ko će prvi doći do one tamo kante. Hajmo sad. 3, 4. Ja sam pobjednik i javljamo se malo kasnije. A ja sam gubitnik. Vidite kako vode divno, vode pada snijeg, sve se bijeli. Drugar, sada ovo. Sad čekajte, nisam dobro. Sad šetamo bob stazom. Kao što vidite drugari, ja i moja sestra smo sve mokre jer smo se igrali u snijegu i toliko je za ovaj video. Ćao! Ćao!